A naši reporteri izbore prate od New Yorka do Brisela. Idemo odmah do Petra Panjkote. Petra, imali već podataka o izlaznosti i koliko će ona utjecati na rezultate izbora? Ana, za početak moram reći da ovdje, barem u New Yorku, djeluje kao da je jedan sasvim uobičajen dan, ne onaj povijesan o kojem se priča već tjednima i mjesecima. Uobičajen je radni dan, dakle, danas samo škole i neki vladini uredi ne rade tamo gdje se zapravo izbori održavaju. Evo ovdje u ovom jednom parku u Queensu, preko puta Manhattana, ljudi šeću uredno, uživaju u ovome prekrasnom sunčanom danu koje je stvarno 25 stupnjeva. Ovdje u New Yorku djeluje kao da je ono kasno ljeto, a ne 11. mjesec. Dakle, uvjeti za izlaznost u cijeloj zemlji su zapravo savršeni i bit će velika izlaznost, to se očekuje. Spomenuli smo već, 82 milijuna ljudi je dalo svoj glas prije nego što su izbori uopće počeli, bilo poštom, bilo da su ranije glasali. Očekuje se da će vjerojatno još toliko do kraja današnjeg dana ljudi glasati, ali naravno ono što će biti ključno uz tu izlaznost je koje će skupine privući kandidati, dakle, hoće li više izaći ovih ili onih manjina, hoće li više izaći žena ili muškaraca, jer žene bi mogle biti ključan faktor na ovim izborima. To su sve različiti parametri koje treba uzimati u obzir i naravno kako će se izlaznost kretati po određenim saveznim državama. Znamo da je samo njih nekoliko u cijeloj ovoj velikoj zemlji ključno za pobjedu na izborima. U svakom slučaju, izlaznost što se nje tiče, podigli su je malo i oboje predsjedničkih kandidata. Kamala Harris svoj glas dala je poštom prije već nekoliko dana. Donald Trump je glasao danas ujutro na Floridi blizu svoga imanja i tamo je dao jednu izjavu medijima, govorio je o očekivanjima što će se dogoditi nakon izbora i kad su ga pitali hoće li, očekuju li da će se dogoditi nekakvo nasilje, ovo je bio njegov odgovor. I don't have to tell them that there'll be no violence. Of course there'll be no violence. My supporters are not violent people. I don't have to tell them that. And they, I certainly don't want any violence, but I certainly don't have to tell. These are great people. These are people that believe in no violence, unlike your question. You believe in violence. Vidjet ćemo što će se dogoditi i kasnije. Hvala ti, Petre, za sada. Čujemo se i vidimo uskoro tijekom emisije.